U ovoj šokantnoj slici lica postoje određena svojstva slike, fotografije, holograma, tvrde zbunjeni znanstvenici. Najnevjerojatnija značajka ovog lica je prozirnost platna i činjenica da je slika savršeno vidljiva s obje strane, poput slajda. Na njemu nema pigmenata, nesumnjivo je jedinstven u svijetu. Dodatna značajka Manopelove slike je njezina promjenjivost, jer pod različitim svjetlom poprima drugačiji izgled. S promjenjivim osvjetljenjem slika se mijenja kao da je živa. Ako ga gledate naspram jakog svjetla, nevidljiv je jer postaje proziran. Odraz lica pokazuje mnoge neobjašnjive pojave zbog kojih znanost stoji pred velikom misterijom.